da li si zadovoljan rezultatom, kako si vidio? I prezadovoljan. Zaista na ovakvom jednom ovako velom terenu i sa jednim takvim protivnikom zaista moram biti zadovoljan, posebno jer smo sada nastavili taj pozitivni niz i nadam se da će ovo biti prekretnica za ovaj sljedeći uspjeh. Kako zadovoljan ste novim, ajmo reći, ima neki povratnik, a neki debitanata, dvije utakmice, kako zadovoljan generalno gledajući sa novim igrača? Drago mi da je šef pozvao ovako veliki broj igrača i mogao je na licu mjesta vidjeti što se događa, gdje smo, što smo. Mislim da je Austrija bila i više nego dobar protivnik da se prohine. Evo, dok si hodao, izgleda da šepaš, jel imaš problem neki s pobjedom? Dobro, malo sam okrenuo zglob, ali ništa.